Čim sa sirenom. Hoće li ovo proći? Neće, ne. Da je malo više radio na sebi. Nema još koša za Besiktas, tamo se mučio Gejik pod košem, nije uspio zabiti, onda pored njega ubacuje. Vidjeli jako puno utakmica od njegove karijeri, gdje je imao i double-double učinak, gdje je rješavao utakmice košem sa sirenom. Kakva sad blokada, kakva blokada. Dakle, krenule su prve zamjene kod domaćih. Opet Mathiang blokada na poziciji visokog posta. Kori na perimetru, potpuno je zakazao Trey Golden. Upravo je s loptom, nema njegov bačena lopta u reket za Savaša koji to hladno ubacuje. Za plus 13, Mathiang sad pokušava za kut. Njegov rodni Sudan dao je, eto, Mathiang, koji će vrlo vjerojatno ostvariti još jedan double-double ako ovako nastavi. Evo lopte za Mathianga, on završnica je prvog poluvremena. Golden. Mathiang. Lijep prodor. Sastav Besiktasa. Idealan je trenutak. Završnica prvog poluvremena. Kako bi još dodatno uzdrmali protivnika. McKissick malo prije pogodio sa ovog mjesta tricu. Sad je odlučio proigrati Gejka. Jedan napad imaju. Đurišićeva trica jedva je liznula obruč. Hoće li ovo proći? Neće, ne da Mathiang. Njegova nova blokada. Vjerojatno sam pokušati nešto riješiti, obzirom da je do kraja napada 5 sekundi. Hardy. Lopta za Mathianga iz teške pozicije. Mango. Ubacio dodatno slobodno bacanje. Još su stavili i tricu sa sirenom. I sad zakucava Mathiang. Altintiga. Evo McKissicka. Traži jedan dobar blok. Gubi loptu za malo McKissick. Ide lopta za Savaša. Savaš presporo je ovo. Ne, jedan od jedan, ali još uvijek nije sigurna pobjeda. Napad imaju gosti. Lopta u rukama Bahcesehira i kako sad. Clark i kakav sad Clark šut uzima. Skače u napadu Mathiang. 2-2. E. 80. Ko će sad preuzeti odgovornost kod domaćih? Hoće li biti lopta spuštena Savašu? Savaš, riskantno davanje Savaša, nije prošlo. Kompliciraju igrači Besiktasa i kakva blokada. Njegove karijeri, gdje je imao i double-double učinak, gdje je rješavao utakmice košem sa sirenom. Kakva sad blokada, kakva blokada.